nije gušt radit, ne zna Šekspira jer je kao vrtuljak i ide od gore dole, čas je grub, čas je lijep, čas je jako smiješan, čas je jako tužan. Tako da zapravo zbog toga je nama gušt radit takvu razbarušenu dramaturgiju. A najjednostavnije zapravo i dodijeli ste i da pričam o tim modusima tragedije, komedije. Moje tumačenje je bilo zapravo da je ovo tekst koji je za muškarce trash komedija, a za žene je tragedija. I idemo ga prema tom svijetu. Jer živimo u nekom svijetu da oni koji imaju moć mogu se bahato ponašati, mogu stalno nam pričaju iste fore, iste loše viceve, sami se sebi smiju dok je neko osuđen da trpi. Predstava zapravo i zahtjeva glumački napor, a i na neki način i gledateljski napor jer traje 3 sata i zanimljivo je zapravo nesvršen je glagol, kročenje je. Ja u dramaturgiji prvi put sam radio ovakvu neku predstavu koja se u nekoliko trenutaka resetira i ponovo pali. Resetira i ponovo pali. Jer sam mislio zapravo da ću samo tim naporom i ta 3 sata i tim tjelesnim naporom na neki način prikazati borbu nekog stvorenja za slobodu, to jest Katarine za slobodu.